premijeru, dobit će O. Evo. Jeste razmišljali možda o tome da podnesete ostavku? Nisam. Jedan broj ljudi dobronamjernih me je nagovarao misleći da će to olakšati stvar, ali tu je lako biti naivan. Dakle, trebaš razmisliti šta bi napravio Ivan Droković. On bi dao ostavku. Dakle, ja dam ostavku i Ustav određuje tko me nasljeđuje. Onaj tko me nasljeđuje da ostavku i on određuje ko će njega naslijediti. A šta ako taj treći da ostavku? Jer vidite koliko je to nasrano tumačenje. Dakle, HDZ odlučuje. Ja ako dam ostavku, kada bih je dao, Ustav kaže dolazi predsjednik Sabora. To je još uvijek Jandroković, ne dugo. Ali onda Jandroković da ostavku jer želi biti na listi. I onda on, to sam kaže, određuje da će to biti Reiner. A onda Reiner kaže, ne, bit će moja strina, hoću ja biti na listu. Šta je to? Mislim, ti ljudi su čak ono intelektualno dosadni, neimativni. To su spori mozgovi, kao inertna crijeva. Slabo je to sve skupo. Slabo i kradljivo. I zato rijeke pravde dolaze, bez obzira što smo u Šotalentu na obali mora. Dajte, kad smo već na obali mora, stavljena liste rijeke pravde, bilo znači... Ne, to je not my business. Pa čisto... Čisto not my business, još čišće, ali da? Čisto. Ne, not my business. Nek se ljudi dogovore, a kasnije će biti po onoj hrvatskoj iz kastva. Znate, kad je prva čitaonica, mislim, hrvatski se tad govorilo čitalnica, osnovana, onda je bio slogan složimo se. E, tako će biti, složimo se, ali ideološki će trebati biti malo fleksibilniji. Ne? Ja sam bio predsjednik stranke Ljevice, više nisam član ni jedne stranke i neću nikad više ni biti. Moj svjetonazor je nekakav lijevi centar. Mislim ono da nikome ne bih trebao previše stršiti. Ali sve to lijepo, dakle. A ovi što se tiče rijeka koji su došli, good riddance, odnosno voda donijela, voda odnijela. Diluvijalna politika, HDZ je diluvijalna stranka, dakle odnijet će ko poplava. Niko se neće otopiti, niko se neće polomiti. Svima će biti lijepo, uživat će u plodovima i u krađevinama i to je to. Kažem, grčka tragedija na mitu o Sizifu i svim drugim mitovima, a Hrvatska na korupciju. To je to, to je razlika. Je hladno? Je. Hvala. Hvala i da se ne bi smrzli, ne bi bilo gangrena, da više.